ti, a ne slušaj piješ pivo. Nije, mora ići po sinu, kako jebi ga. Kad je Saško igla. Ja nisam osjetio učenicu. Osjetiš ti kad Ja. Njega sam osjetio. Baš to. On je vrtio, ja mu izbog. Ja. Kuko. Kako, ništa. Ne sjećam. Ajde. Posjećaš na zelenu travu doma, moka. Zelena trava doma, moka. Te posjećaš na one beogradske parkare u pičku. Ti stari, kad se zazeleni, ono, proljeće, može se maskirati tako. Kaže, ženo, pogodi gdje sam. Ispravite gol. Ja, Bane, šta si ti? Je snimio ovo što ti? Jesam jebot. Ej, Čano, namesti frižuru jebote, pa pravza. Nanjes ćemo u Photoshopu da si gol dao. Bane, aj dajte go, neće imati više memorije jebot. Otvorio onaj